Nakon motoriziranog postroja MUP-a slijedi motorizirani postroj Ravnateljstva civilne zaštite. Postrojen zapovjeda Mladen Vinković, zapovjednik državne intervencijske postrojbe civilne zaštite. U postroju je uključeno 5 osobnih vozila, 2 kombi vozila, 7 priključnih vozila, 7 kamiona.
Hrvatske gorske službe spašavanja čini 6 vozila. Postrojem zapovjeda pročelnik HGSS-ove komisije za spašavanje s voda i poplava Rene Tonkli, prijašnji pripadnik oružanih snaga s činom poručnika i sudionik Domovinskog rata. Pripadnici dolaze iz različitih stanica diljem Republike Hrvatske, odjeveni su u prepoznatljive službene odore, a dio njih također su sudionici Domovinskog rata. U postroju su terenska vozila, plovila, višenamjensko vozilo visoke prohodnosti, motorne sanjke i logistička prikolica. Postroj pravosudne policije čine 2 specijalna osobna vozila za prijevoz osoba lišenih slobode, koje slijede 2 specijalna kombi vozila za prijevoz osoba lišenih slobode. Na kraju postroja pravosudne policije vidimo 2 specijalna vozila za prijevoz visoko rizičnih osoba lišenih slobode. Motorizirani postroj Hrvatske vatrogasne zajednice koji zapovjednog vozila Hamvi zapovjeda glavni vatrogasni zapovjednik Slavko Tucaković. U postroju redom možemo vidjeti zapovjedna vozila iz kojih zapovjednik prati stanje na intervenciji, vatrogasne motocikle koji služe za lakši pristup intervenciji, a najviše ih koriste pripadnici vatrogasne postrojbe Hrvatskih autocesta. Pick-up vozila namijenjena za prijevoz vatrogasaca i opreme, navalna vozila koja se koriste za gašenje požara i spašavanje, autocisterne koje služe za opskrbu vodom, šumska vozila koja se koriste za gašenje požara otvorenih prostora i šumskih požara na teško dostupnim područjima, vozila za spašavanje iz ruševina koje imaju svu opremu potrebnu za spašavanje unesrećenih, akcidentna vozila koja se koriste za akcidente s opasnim tvarima, autoljestve koje služe za spašavanje ljudi i imovine s visine, zapovjedno komunikacijsko vozilo za rukovođenje prilikom velikih intervencija i za komunikaciju